Ja sam Anton Rudan, zaljubljenik u prirodu i biljke, ali i avanturist. Većinu svog života posvetio sam proučavanju prirode i svemu što se u njoj nalazi. Istražujem prirodni svijet prepun biljaka i divljeg života. Ovo je puno više od preživljavanja u prirodi i proučavanja biljaka. Ovo je život. Za vas sam u potrazi za najvećim blagom koje nas okružuje. Ja sam lovac na bilje. Kamena, osjećam se ko u kameno doba. A upravo u to doba ovaj otok već je bio naseljen. Radi se o Cresu, jednom od najdužih hrvatskih otoka. Već u to rano doba ljudi su se ovdje bavili i stočarstvom. No ono što je meni naročito interesantno je da je ovaj otok jako bogat biljem. Pa će ovaj zimski lov na bilje u ovo šturo doba sigurno biti uspješan. Ovdje uz grmlje skriva se jedna prekrasna biljka, nažalost otrovna. Radi se o puzevoj mlječki. Zovu je još i siva ili ukrasna mlječika. Zbog svojeg prekrasnog izgleda često ju presađuju u vrtove. Mlječiku ćemo prepoznati vrlo lako, kao i ostale curi mlijeko iz nje. Ova je jako bogata tom bijelom tekućinom. Nije ljepljiva kao kod ostalih. Ima onako gumast miris, kao da smo zapalili gumu. Međutim, ono što se može koristiti, kako je samo ime govori, je ukrasna vrtna biljka. Nemojte otrovno bilje unositi u kuću. Postoje ti energetski tokovi koji nam kažu ako unesemo otrovno bilje u kuću, unesli smo i takvu energiju. Dakle, ovakva biljka je više da ostane u vrtu ili ovako divlja u prirodi, da evo u zimsko doba izgleda ovako lijepo vani na minus stupnjevima. Razlog zašto raste ovako uz grmove ili uz mala drveća je da ju oni štite od bure. Prekrasno je kako ovi bijeloglavi supovi iskorištavaju ovu jaku buru. Ne moraju uopće zamahnuti krilima, jednostavno samo lebde. Ovdje je vrlo bogat životinjski svijet. Ima i surog orla, škanjca, a ono što je meni interesantno da kad berem bilje, nikad neću sresti zmiju otrovnicu, obzirom da na Cresu nema otrovnih zmija. A oni koji prave štetu i koji beru ponekad bilje, odnosno korijenje, su divlje svinje, kojih je stres prepun. Nadam se da u svojem lovu na bilje danas neću naići na njih. A ovdje, u udolini dobro skrivena od bure i loših vremenskih uvjeta, raste još veća mlječika. Drvenasta, grmasta mlječika. Podsjeća na, recimo, stablo kokosa ili neku palmu. Evo ga, možemo vidjeti kako uz samu koru se spušta taj sok. Inače, kažu za sok u narodnoj medicini da liječi sve vrste bradavica. Vjeruje se
da ovaj sok može liječiti neke oblike raka kože, što bi ovu biljku činilo izuzetno ljekovitom. U narodnoj medicini čak stoji da su njome liječili astmu. Pretpostavljam da su sok trljali na predjelu pluća ili grla, gdje je bilo problema. Kako 80% bilja nije istraženo, vjerujem da bi dodatna istraživanja potvrdila mnogostruku ljekovitost čak i ove otrovne biljke. Bilo bi interesantno s ovom bijelom tekućinom probati i zalijepiti nešto. Onda vidimo neki papirić. Pretpostavljam da, obzirom da lijepi prste, zasigurno će, opa, htjeti jaknu i papir. Da vidimo. Evo ga, otkrivanje prirodnog lijekila. Fora. Na Cresu postoji višestoljetna tradicija uzgoja ovaca, koje su u prošlosti bile glavni izvor mesa i mlijeka. Također, nadaleko su poznati i proizvodi od creske vune. Uvijek se pitam čime se sve te ovce na Cresu hrane u ovo zimsko doba. Jedna od dodatnih prehrambenih artikala je ova zelenika, ili kako bi ovdašnji ljudi rekli, komorika. Biljku bi mogli pomiješati sa maslinom, ali iz daleka. Kad priđemo, vidjet ćemo da su listovi potpuno drugačiji, imaju ovako bodljice s kojima se možemo i upiknut i doživi nekakvih 400-tinjak godina čak, za razliku od masline koja može i nekoliko tisuća. Biljka je na rubu ugroženosti jer se ne presađuje, ne sadi se, otrovne su bobice koje dolaze, ali list može biti ljekovit i koristi se protiv različitih krvarenja, upala, znači od njega se je mogao priređivati i čaj. Danas je taj čaj zapostavljen, kao i čaj od lista masline. Inače, raste do najviše 2 metra. Ovdje je zaštićenija, pa evo, dolazi i malo viša. Raste na različitim područjima, uglavnom u mediteranskom okruženju. Maslina je uredno obrana, nema bobica, ali ostavili su nešto što je možda čak i ljekovitije. Zanemareno, u povijesti inače korišteno kao ljekovito, lišće. Uzet ću nekoliko ovih grančica, pa ćemo vidjeti što se da napraviti. Inače, maslinovo lišće spada među najljekovitije lišće koje možemo pronaći. I šteta bi ga bilo ovako ostaviti čak i u prolazu. Evo ga. Dobra količina. Napravit ću si jedan od najljekovitijih čajeva na svijetu, od maslinovog lišća. Za maslinu je bitno reći da razvaljuje preko 125 patoloških mikroorganizama. Stoga moglo bi se desiti da nam jetra ne može probaviti veliki broj mikroorganizama koji su pobijeni. Na taj način može nam čak biti i slabo. Stoga uvijek treba dozirati i ako pijemo kroz duže razdoblje, onda imati određenu kuru. Jedna šalica, dvije šalice dnevno, pa povećavati. Da bi dobio ono najbolje, potrebno je da voda najprije zavrije. Nakon toga u tih 2 deci vode dodamo, a recimo, otprilike 10 grama lišća, a to će biti ovako jedna dobra šaka. Može čak i malo više, obzirom da ovo nije sušeno. I sada treba staviti na laganu vatru da jedno 2-3 minute tako kuha. Čaj je odličan za srčana oboljenja, herpes, hepatitis, probleme sa plućima, tuberkulozu, difterija, čir na želucu, čak i artritis liječi. Evo ga sad nakon 2-3 minute kako je on kuhao, sklonimo ga sa vatre i ostavimo ga 10 minuta da odstoji. Čaj je dovoljno odstajao. Da probamo kako to izgleda. Ima vrlo ugodan miris. Jako se veselim da ću probati ovako savršen čaj. Osim svih onih bolesti koje sam nabrajao, provedena su istraživanja i kaže se da čak liječi one najopakije bolesti, a to su AIDS ili recimo Ebola.
Jako ukusan čaj, a toliko anti. Antibakterijski, antiparazitski, antigljivični, odnosno antifuginalni i antivirusni. Moje tijelo je sada sigurno i osigurano za nastavak lova na bilje. Suhozidi su najstariji oblik kamene konstrukcije. Oni između ostalog služe i za sprečavanje širenja neželjene vegetacije i u cijelosti su izrađeni ljudskom rukom. Ovdje na Cresu suhozidi dominiraju njegovim krajolikom. Ovdje na sjevernoj strani otoka vlada submediteranska klima, dok na vrhu i s druge strane je mediteranska. I to doprinosi tome da je vrlo povoljna klima zapravo, zato što more zimi grije obalu, a ljeti hladi. I to je jedan od razloga zašto su ljudi ovdje jako zdravi. Ali ima još jedan, a to je ova biljka jedna od najzdravijih na svijetu. Kadulja ili salvia dolazi od latinski salvare, što bi značilo spasiti. Samo ime govori da nam može čak i spasiti život. Čak postoji i jedna izreka, čemu da umre čovjek kome u vrtu raste kadulja. Možemo je pronaći na svim jadranskim otocima i svuda uz more, pogotovo na Sredozemlju. Što bi značilo, obožavali su je i stari Grci i Rimljani i stavljali su ju u red najljekovitijih, ako ne i svetih biljaka. Vrlo lako ju je prepoznati i možemo ju ubrati gotovo tokom cijele godine, čak i zimi, prilično dobro izgleda. Čak ovdje raste u cijelom jednom tepihu na kamenjaru. Liječi čitavi niz bolesti. Ima jaka antibakterijska i antiupalna svojstva. Rješava probleme sa dišnim putevima, astma, bronhitis i sve što je vezano uz disanje. Zato što sadrži jaka eterična ulja. U povijesti u ovim krajevima najčešće su je koristili za pranje ustiju, za dezinfekciju ždrijela, grla, jezika. To su sve područja gdje nam se gomilaju bakterije. I kada unesemo svega nekoliko listića ove biljke, napravit ćemo nešto jako dobro. Cijela probava zaista počinje u području usta. Probava je jako bitna. Često puta ljudi žele liječiti glavobolju, umor, migrenu, a zapravo se radi o lošoj probavi. Stoga kadulja povoljno, osim što utječe na probavu, utječe i na ove, glavobolja, migrena. Na taj način su te bolesti povezane. Ukoliko koristimo ovu biljku, zaista spriječit ćemo čitav niz bolesti, ali ne radi se ovdje samo o sprječavanju, radi se i o liječenju, radi se o preventivi. Ova biljka izvrsna je i u sušenom i u svježem stanju. Možemo ju koristiti i kao začine za različita jela. Naravno, odlična je kao čajna biljka i to je ono što bismo mogli uzimati svakodnevno, iako ne u velikoj količini i ne bi ju trebali uzimati trudnice zbog jakih eteričnih ulja. Kaže se čak da ova biljka pospješuje i pamćenje, stoga i djeluje protiv Alzheimerove bolesti. Isto tako preporučuju je protiv dijabetesa, odnosno regulira šećer u krvi. Pa kako je onda i ne bi smatrali svetom i jednom od najljekovitijih biljaka na svijetu? Interesantno je kako vjetar nanosi velike količine soli na ovo područje, pa je kadulja, rekao bi, izvrsno začinjena. Ne bi trebalo pretjerivati u jedenju sirove. U svemu čovjek treba biti umjeren kako bi uzeo ono najbolje. Zanima me što sve radi jedan medar, pogotovo onaj čiji se med pravi upravo od kadulje. Čeka mi menjak Anton Mužić, iskusni medar iz ovih krajeva. Nalazimo se ispred košnica. To može biti malo opasno ili ne sad zimi? Ne, nije opasno, ali praksa je da se uvijek iza košnica radi, tako da nije leto slobodno, da one slobodno ulaze i izlaze i tako. S
Sad su se zimi malo stisle, pa da. Neće nas napustiti. Neće. Sad su oni u klupku i tako. Vidim da ovdje jako puno kadulje ima. Pretpostavljam da onda vam je glavni proizvod med u kadulje. Je. I on je visoke kvalitete. Da. Jako je cijenjen i ima neku cijenu dobru i tako. Inače, prinosi su kako od koje godine, dosta oscilira, sad u zadnjih godina nije nešto ekstra, prošla je bila ono, zadovoljavajuća. A što je tome, uvjeti prejaka vrućina ljeti ili kako? A i suše, mora biti povoljna vlaga, ono na proljeće i tako, kad počne za prvi maj cvjetat kadulja, onda mora biti dovoljno vlage, tu dosta bura tuče i tako, da. Kako ste se odlučili? Koliko godina se već bavite medom? Pa evo, ja sam treće koljeno, najprije bio djeda, pa tata, pa onda ja. Ja u zadnjih 38-39 godina se ja s tim bavim, tako da i familija donekle solidno živi od toga, ali imamo još ovaca i tako. Ajde, baš mi je drago da postoje ovoga, ljudi koji vole i koji se bave nečim ovakvim u prirodi, opet i da je kadulja u toj upotrebi. Baš imam osjećaj da se kadulja zadnjih godina sve manje spominje i koristi, ali evo, da, barem kroz med da je uzimaju. Toliko je cijenjena i zdrava i protiv bronksi, aksme, da. Krvarenja, raznih upala, i, pa onda ko, bitno je da se čaj uzima mlaki, ne prevruči, jer onda med gubi svojstvo u temperaturi više od 40 stupnjeva. Znači ne bi trebalo stavljati u vrući? Da, u vrući, nego malo sačeka da bude hladniji. Da. Malo je sunce zatoplilo i vidim već izlaze iz košnica van. Mogli bi ubost, ali evo, mene zagrijalo ovoga medica, njih sunce, hoćemo se malo maknuti od njih. Pa da, sad smo i bez maske, ali ovaj, neće vas. Pa ako vas koje ubode, pa to je zdravo, evo, ne trebate ići kod nekoga fizioterapeuta. Kad dođete doma, bit ćete ko novi. Ne bi. Ipak sam ja dovoljno razgibam, bolje da me ne je. Dobro. Piknu. Idemo. Iako sam na samo 200 i nešto metara nadmorske visine, izgleda da sam iznad oblaka. No ovo je zapravo magla na Vranskom jezeru koje je dugačko 5 i nešto kilometara i sadrži izvrsnu pitku vodu. Stvarno izgleda fantastično. Kažu da onaj ko popije samo jednu čašu iz ovog jezera uvijek će mu se vraćati. A ovdje, na ovim padinama prema dolje, očigledno raste najtraženija biljka na Jadranu. Smilje. Biljka od koje da bismo dobili jednu litru ulja, potrebno je tonu cvijeća. I zato je u određeno doba najviše beru. Otkrila je farmaceutska industrija da je ona jako ljekovita za kožu. Čak 40% bora rješava na licu. Znači, ove moje bore, čao. U našoj zemlji krenula je pomama za branjem ovog bilja, stoga je ono zaštićeno većinom godine. Sada u ovom zimskom razdoblju možemo vidjeti svega nekoliko žutih cvjetova. Evo ovdje, ovo drugo je sve suho, pa možemo vidjeti kako to izgleda. Zamislite sada tonu ovakvog bilja nabrati da bismo dobili litru ulja. Što reći, mora da je moćno ulje. Iako je sad smilje najpoznatije kao lijek protiv starenja kože, ono je tisućama godina bilo poznato i kao lijek za unutrašnje bolesti. Stoga ne bismo to trebali zaboraviti, jer ovako vrijedna biljka da je danas samo u farmaceutskoj industriji cijenjena kao lijek protiv starenja, odnosno ljepote izvana, je potpuno pogrešno. Jer ono što čovjeku potrebno je ljepota iznutra, što znači zdravi unutarnji organi. Ono što nam ova biljka može pružiti je upravo to. Zašto? Zato što liječi čitav niz bolesti. Pa su tu i različita izbacivanja toksina iz unutrašnjih organa, kao recimo čišćenje žuči, čišćenje jetre. Čaj od smilja recimo je potpuno zaboravljeni čaj, a vrlo je ljekovit i djelotvoran. Kako smilje djeluje izvana, tako može djelovati iznutra. Isto je zabilježeno u različitim knjigama da djeluje protiv hepatitisa, također astma, dišni organi, bronhitis. Sve te bolesti danas se vrlo teško liječe ili se liječi samo površina same bolesti, odnosno posljedica. Ono što ovako bilje može liječiti je
uzrok, znači duboki uzrok unutar našeg organizma koji je često puta povezan sa sluzi. Stoga, biljka poput smilja može pospješiti i izbacivanje te sluzi. Smilje možemo držati i u jastučiću u kući. Vrlo povoljno će djelovati na dišne organe, a ono zašto liječi teže bolesti je upravo to. Smiruje i opušta. Sadrži različite kemijske spojeve koji duboko prodiru u kožu, a isto tako i u cijeli organizam. Dolaze do stanica koje su mrtve ili dolaze do stanica koje su oštećene ili bolesne i pospješuje njihovo ozdravljenje. Stoga ovakva biljka, osim za ljepotu, stvarno može koristiti za cijeli organizam. A sa ovim biljem bi trebali postupati vrlo oprezno. Ne samo zato što je zaštićeno, već zato što je jako vrijedno. Budimo poput ptičica. Uzmimo onoliko koliko nam je potrebno. Otok Cres obiluje prirodnim ljepotama i vrlo upečatljivom razlikom između sjevera i juga. Na sjevernom dijelu prevladavaju strme stijene s visokom i gustom hrastovom šumom, dok je južni dio prošaran pašnjacima i goletima. Magla, odnosno oblaci su se razišli i sad je ovdje uz jezero prilično ugodno. Rekao bih proljetno raspoloženje. Ali eto, to je Cres. I u samom središtu Cresa ogromno jezero sa 200 miliona kubika pitke vode. E, veseli me da ću po tim vjerovanjima i iduće godine piti ovu kvalitetnu vodu. U stvari, popit ću dvije šalice tako da imam i za onu iduću godinu da dođem. Voda je stvarno ukusna. Nije tako ni hladna, obzirom da je sredina zime. Ne znam šta je bolje, sjediti s ove strane na ovoj slatkovodnoj plaži ili s one strane na morskoj. Uživanje i s jedne i sa druge strane. Čujem u daljini, mislim da su to pastiri. Ali ne mogu se 100% zaklet zato što kažu da ovdje na Vranskom jezeru postoji pećine u kojem se nalaze vile. Ovo će biti više vilenjaci obzirom da su muški glasovi. Rekli smo još jedna čaša vode za drugu godinu, da ispunimo ono proročanstvo. Ako popijete samo jednu čašu, uvijek ćete se vraćati na ovo jezero. Ja ću poduplati taj kredit. Ne vidim nijednog ribiča u okolici, ali to je vjerojatno tome tako iz razloga što je pristup jezeru zabranjen, iako u njemu ima i štuka i šarana, čak sam čuo. A razlog zašto je zabranjen pristup je ovo jezero snabdijeva pitkom vodom stanovnike Cresa. Toga i treba biti zaštićen. Zanima me onaj drugačiji, uzgojeni i kultivirani biljni svijet Cresa. Moja iduća destinacija su plastenici Silvana Kučića, koji je vlasnik OPG-a. Jako me veseli da ste ovdje napravili ovako veliki plastenik i još da se bavite ekološkim uzgojem, odnosno da ovo sve povrće, sve ovo bilje nema u sebi nikakve dodatke, nikakva umjetna gnjojiva, prekrasno. Kako ste se odlučili na to? Pa eto, to je ljubav od davnina, od mojih roditelja još, i onda smo tu poslije 40 godina kad ova zemlja nije bila neobrađivana, zarasla bila se ja. S obzirom da imam i ugostiteljstvo, sam se odlučio da uzgajam svoje ekološko vlastito povrće i da prodajem to u svojim lokalima. I tako iz ljubavi smo počeli to raditi. Prekrasno. A kako nabavljate vodu? Pa vodu nabavljam iz svojih bunara. Ušio sam svoj bunar dole, imam na 120 metara, imam svoju, ajmo reći, to ekološku vodu. Stavljamo i gore u ove naše rezervare i onda slobodnim padom, kap na kap, ih navodnjavamo.
Koliko vrsta bilja u ovim staklenicima? Imate nekoliko, ovo je najveći, uzgajate. Da, pa imamo tu tri plastenika, ovo je najveći, ovo je jedno 500 kvadrata, imamo i drugih po 100 kvadrata. Pa sad uzgajamo i paprike, uzgajamo salate, uzgajamo endivije, uzgajamo brokule, uzgajamo ove blitve, vidite, raznovrsne. Pa ova potražnja za ovakvim biljem se stvarno povećava, stoga vjerujem da imate i planove za budućnost. Mislim da svijest ljudi polako dolazi do svog izražaja, ne? Jer prije to nije bilo svijest, jer to su svi imali ekološki. Mi imamo tu gore i svoje životinje, konje, ovce i tako dalje, s time to što radimo. Tako da sad polako dolazi do svijesti čovjeka da sve to bolje i bolje ide. Ne? Super, znači volite ovaj posao i sviđa vam se to da radite na zemlji. Pretpostavljam da vam je ovo postalo onako i pravo jedno zadovoljstvo. Gledajte, mi ne samo da volimo, nego mi uživamo u ovom poslu. Ne? Znači, kad idete doma lijepo, onda se odmorite. Nemate psihičkih problema. Da. Zemlja, kaže se da zemlja upije sve negativnosti u sebi. Sve to ode ča u zemlju, a pozitiva ostane vani. Pa evo, vidite pozitiva. Ovo je pozitiva, ovo je zemlje ide. Toliko stvari je ovdje na Cresu fascinantno. A ono što me najviše veseli je da nije potrebna uopće ljekarna. Sve je u prirodi. Sve se nalazi ovdje oko nas. Gomila hrane, meda, pića, pitka voda, koja je danas u svijetu gotovo ju je nemoguće pronaći. Ovdje imamo jezero pitke vode, pristupačni i srdačni ljudi. Što nam više treba? U idućoj epizodi vodim vas na Lošinj. Otok poseban po tome što je nastao ljudskim djelovanjem, a isti čimbenik priuštio mu je i današnji šumoviti izgled.